Vrlo je bitno imati jak vrat, vrat, šija. Znači, ne samo ako se bavite hrvanjem, judom ili nekim borilačkim sportom, pa onda morate imati jak vrat, morate imati i za svakodnevni život i za bilo koji sport. Sad postoje neke progresivne vježbe. Prva vježba je samo otpor. Sadaš tu i guraš. Možeš gurat sa strane u svim smjerovima, pa druga. Možeš natrag. Sljedeći level bi bio traka. Koliko je jaka, ne trži glavu gurat, cijelo tijelo staviš i malo samo glavu. To isto mogu napraviti kontra. Ovdje. Mogu napraviti bočno. Jedna strana, mogu i druga strana. Sljedeći nivo možete raditi na nekoj spravi. Malo veće. Idete ovdje. Znači, nemojte raditi s vratom to, nego jednostavno tu ideš natrag. Možeš biti ovdje i tu čekati. Mišići vrata radi. E sad, ako je ova traka dovoljno velika, mogu bi to napraviti bočno jedna strana, mogu bi napraviti bočno i druga strana. Malo teže prema naprijed, ali možete i prema naprijed tu doći i držati. Znači, to je što se tiče stajle. Sad zavisno koliko ćete staviti težinu.